Kupreški radio. Vijesti. Poštovani cijenjeni slušatelji, u današnjim vijestima Kupreškog radija poslušajte. U sklopu dana kosidbe na Kupresu održana dječja radionica pod nazivom Mali čuvari tradicije. Ponovno potres, podrhtavanje tla se osjetilo u Hercegovini. Dodik predao dokument s pečatom o razdruživanju. Tijekom mirnog razdruživanja strane će poštovati nepovredivost granica. Radovi na dionici Počitelj Zvirovići privode se kraju. Spektakularni most Počitelj uskoro u funkciji. Jutros je u Hrvatskome domu Kupres održana dječja radionica pod nazivom Mali čuvari tradicije, gdje su se djeca upoznala s fotografijama kosaca i kupelica s izložbe koja je otvorena preksinoć. Ove godine djeca su imala priliku upoznati se i sa starim kupreškim igrama kao što su na primjer lončića i maramica. Također su imali priliku upoznati se sa tradicionalnim kupreškim plesovima i napjevima. Tradicija, kultura i povijest ono su što jedan narod čini jedinstvenim. Usmenom predajom kao i književnim, likovnim i glazbenim djelima svaki narod čuva i njeguje svoje kulturno nasljeđe. Bitnu ulogu u prijenosu tog znanja imaju ovakvi događaji koji se bave elementima plesa, glazbe i igre. Sudjelovanje djece u očuvanju kulturne baštine je od velikog značenja. Djeca kroz glazbu, ples i igru uče o običajima kraja u kojem žive, time se običaji prenose na iduće generacije, a kod djeteta se budi ljubav prema svojoj tradiciji i kulturi. Potres jačine 3 stupnja po Richterevoj ljestvici pogodio je područje Crne Gore, javlja MSC. Epicentar potresa bio je u blizini granice s Bosnom i Hercegovinom, oko 25 km istočno od Gacka, te se osjetio i na području Hercegovine. Potres je zabilježen na dubini od 9,2 km, a izmjerena je magnituda, prema podacima Europskog mediteranskog seizmološkog centra, bila 3 stupnja po Richterevoj ljestvici. Još uvijek nema podataka o eventualnoj materijalnoj šteti koju bi mogao izazvati ovaj potres. Na 14. posebnoj sjednici NSRS-a naći će se sporazum o reguliranju odnosa Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine u skladu s Dejtonskim sporazumom i međunarodnim aktima. Riječ je o točci koja je prijedlog narodnih zastupnika te onom što je najavljivano kao mirno razdruživanje. Njega je ranije pripremila vlada RS-a, a odobrenje je dao i predsjednik Milorad Dodik. Sarajevski Avaz objavio je najvažnije odredbe sporazuma gdje se navodi da RS i federacija koje čine Bosnu i Hercegovinu međusobno će uvažavati državno-pravni subjektivitet sukladno statusu strana ugovornica i potpisnica svih aneksa općeg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini. Dalje se navodi da se strane obvezuju da će osigurati mir i sigurnost na svojim teritorijama, sigurnost svih građana i imovine, kao i da će razvijati dobrosusjedske odnose u cilju postizanja regionalne stabilnosti. Radovi na dionici Počitelj Zvirovići, koja uključuje impozantni most Počitelj, privode se kraju. Intenzivirani su završni građevinski radovi na ovoj dionici i na samom mostu, ciljem da se dio koridora pusti u promet tijekom ljetne turističke sezone. Trenutno se postavlja zaštitna metalna ograda i završni slojevi asfalta. Prethodno su završeni betonski radovi, a sada se izvode završni radovi na hidroizolaciji. Paralelno s građevinskim radovima provodi se i procedura tehničkog prijema i dobivanja uporabne dozvole. Dionica Počitelj Zvirović je dužine 11 km, bit će povezana s Republikom Hrvatskom preko graničnog prijelaza Bijača. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.